Prvo je potrebno napraviti osnovnu smjesu od koje ćete praviti različite vrste kolača. U 940 g mljevenog keksa dodajte 320 g šećera u prahu i 2 vanilin šećera. Sve pomiješajte. Napravite u dubinu i nastavite dodavati 450 g istopljenog margarina ili maslaca i 400 ml mlijeka. Sve sastojke sjedinite. Najbolje da to učinite rukom. Za svaku vrstu kolača bit će vam potrebno 300 g osnovne smjese. Za rolac s bananicama u smjesu dodajte 50 g istopljene čokolade za kuhanje. Sastojke pomiješajte žlicom ili rukom. Smjesu istresite na masni papir. Gore postavite drugi masni papir. Malo pritisnite i razvaljajte smjesu. Pomoću ravnala možete potiskivati smjesu da bi stranice bile ljepše. Vratite papir i nastavite valjati. Uklonite papir. Na jedan kraj postavite 3 čokoladne bananice. Gledajte da vam smjesa bude razvaljana na tu dužinu, taman da stanu te 3 bananice. Bananice zarolajte u smjesi pomoću masnog papira. Pripremljeni rolat prebacite na tacnu i stavite u frižider. Za kolač s Jaffa keksom smjesi dodajte 40 g kokosa i sastojke sjedinite žlicom ili rukom. Izbrojala sam 12 kockica na oblatni, tako da mi stanu gore u redu po 3 Jaffa keksa. Oblatno izrežite, te je još potrebno prepoloviti ju da budu dijelovi iste veličine. Pola pripremljene smjese rasporedite po jednoj oblatni sa krupnijim kockicama okrenutim prema gore. Devet Jaffa keksa bit će vam potrebno za slaganje. Malo ih pritisnite rukom. Rasporedite preostalu pripremljenu smjesu. Gore postavite oblatnu sa krupnim kockicama prema dole. Oblatnu pritisnite. Gore postavite neku težinu i kolač stavite u frižider. Za košnice u smjesu dodajte 70 g kokosa te sastojke sjedinite žlicom ili rukom. Kalupom za košnice zahvatite šećer u prahu te ga rasporedite po unutrašnjosti. Tako se smjesa neće lijepiti za kalup. Pripremljenom smjesom napunite kalup. Kalup lupkajte u površinu da smjesa u obliku košnice izađe. Dobivene košnice stavite u frižider. Za trokute u smjesu dodajte 100 g narezanih žele bombona i 70 g mljevenih oraha. Sastojke sjedinite žlicom ili rukom, kako vam je zgodnije. Smjesu stavite na masni papir i pomoću papira oblikujte trokut. Višak papira odrežite da vam ne smeta. Trokut prebacite na tacnu i stavite ga u frižider. Za kuglice s napolitankama i lješnjacima u smjesu dodajte
20 g istopljene čokolade za kuhanje, 50 g mljevenih napolitanki s lješnjacima i 50 g mljevenih prženih lješnjaka. Sastojke sjedinite. Žlicom uzimajte smjesu. Rukama napravite kuglicu. Svaku kuglicu uvaljajte u pržene i sjeckane lješnjake. Kuglice stavite u frižider na hlađenje. Za kuglice s kokosom i eurokremom smjesi dodajte 70 g kokosa i 1 žlicu ruma. Sastojke sjedinite. Možda će vam biti zgodnije rukom. Žlicom zahvatite smjesu, napravite kuglicu i odložite ju na masni papir. Svaku kuglicu malo udubite. Kuglice uvaljajte u kokos. Vratite ih na tacnu i stavite u frižider. Za kolač s Oreo keksom smjesi dodajte 100 g iskidanog Oreo keksa. Sve sjedinite rukom. Smjesu istresite na masni papir. Stranice možete poravnati ravnalom, a pomoću drugog masnog papira i oklagije poravnajte gornji dio na debljinu po želji. Kolač prebacite na tacnu i stavite na hlađenje. Bilo bi dobro da svi kolači prenoće u frižideru, zatim možete prijeći na dekoriranje. 150 g nasjeckane čokolade za kuhanje prelijte sa 3 žlice ulja i istopite u mikrovalnoj ili na pari. Pomoću kista čokoladu rasporedite po trokutu te ju vratite u frižider da se čokolada stegne. Kolač s Oreo keksom prelijte s istopljenom čokoladom. Rasporedite ju pomoću palete i vratite kolač u frižider da se čokolada stegne. Za kuglice s kokosom i eurokremom vrećicu za ukrašavanje napunite eurokremom u 2 boje. Na kuglice nanesite eurokrem. Vratite ih u frižider da se eurokrem stegne. Rolac s bananicama uvaljajte u šećer u prahu. Možete ga vratiti u frižider do rezanja. Sada kad su se svi kolači stegnuli, možete preći na rezanje. Za kolač s Jaffa keksom brojite kockice, tako da budu sve iste veličine. Možete ih slagati na tacnu. Rolac s bananicama režite na jednaku debljinu. Slažite ih na tacnu. Trokute isto režite na jednaku debljinu. Slažite ih na tacnu. Kolač s Oreo keksom režite na jednake dijelove. Možda će vam biti lakše da si prvo pomoću ravnala i skalpela označite mjesta za rezanje. Kolač slažite na tacnu. Evo, kolači su spremni za slaganje na tacnu za služenje. Svaki kolač je ukusan i poseban na svoj način. Vjerujem da ćete uživati. Dobar tek vam želim.